izjavu šefa HZZO-a, to je gospodina Vukelića, koji je jučer Hrvate i građane Hrvatske nazvao da su bahati, da ne znaju što je zdravstveni sustav i uspoređivao se je s nečim što je odvratno, dakle s američkim zdravstvenim sustavom. Ja ću još jednom napomenuti da građani Republike Hrvatske plaćaju zdravstvo kroz osobni dohodak, kroz svoju plaću, a da je ključni problem hrvatskog zdravstva dostupnost, to jest nedostupnost određenih zdravstvenih usluga, zbog čega smo, nažalost, svjedoci da ljudi zbog toga u Hrvatskoj umiru. I od svih njihovih najava reformi zapravo nemamo ništa. Dakle, po zadnjim onim njihovim, da tako kažemo, opuštenim probnim balonima, oni tek pokušavaju, pod navodnicima, sustav unaprijediti sa 1.1.2024. godine. Što je zapravo u ovom sustavu gdje vam zdravstveni sustav mjesečno generira gubitke od preko 300 milijuna kuna, gdje se ne plaćaju usluge onoliko koliko vrijede, ravno jednoj velikoj katastrofi. Dakle, to je užas. Jer zdravstvo za nas, Hrvate i građane Republike Hrvatske, dakle, mora biti dostupno i mora biti zapravo besplatno. Jer to je temeljna ljudska potreba, kao što je zrak i voda. Dakle, ne možemo ovdje stavljati segregacije društva i ne možemo razgovarati o nekim američkim modelima koji ne da nisu prihvatljivi. Oni su loši. Ko god želi, može se i pogledati i od nekoliko, da tako kažemo, dobrih dokumentaraca gdje se uspoređuje i američki zdravstveni sustav i europski, recimo, kubanski. Dakle, nemojmo uzimati nešto što je loše. Ovo je loše. Mogu jedino još, evo, druga točka nam je bila da prokomentiramo malo izborne jedinice. U parlamentarnoj demokraciji, u državi, temeljni akt, kao što je u religijama Kuran ili Biblija, tako je u državi Ustav. On je jasan, kao što je jasno tumačenje Ustavnog suda, da glas u Hrvatskoj ne vrijedi isto. SDP predložio promjenu izbornog zakona izbornih jedinica na 6 izbornih jedinica, koje bi po nama bile apsolutno fair, jer bi tako glas vrijedio isto. A šta sad imamo s druge strane? Dakle, imamo sukob unutar HDZ-a, gdje neke struje u HDZ-u vjerovatno sprečavaju slabog predsjednika HDZ-a, naglašavam slabog predsjednika HDZ-a, koji ne kontrolira svoju stranku, pod navodnicima, što god to značilo, da zapravo nešto napravi što je temeljno, dakle, za uređenost društva. Dakle, nema ni ekonomije, nema ni zdravstva, nema ni školstva, nema ni javne uprave bez stabilnog političkog sustava. Dakle, to je ono osnove osnova politike i ekonomije. Makroekonomska sigurnost i politička sigurnost. A mi političku sigurnost u principu nemamo, jer u Hrvatskoj glas ne vrijedi isto. I upravo na tom tragu ide i naša inicijativa, dakle, što je po meni najpametnije, a to je da Hrvatska ima 6 izbornih jedinica, ali eto, to je HDZ-ov problem, jer se onda postavlja koje pitanje? Čemu toliki broj općina i gradova? Čemu toliki broj županija? E onda više nema, pod navodnicima, ne vodim vulgara, to se zove u politici sise, da imate iz čega nešto izvući, da imate svoje partikularne interese po terenu, pa imate vazalne odnose, pa zato imate veliki broj ljudi koji su ovisni. Ovisni su o lokalnoj i regionalnoj samoupravi, u HDZ-u. Dakle, SDP to ne radi, SDP tim prijedlogom to ne predlaže, jer naravno, ako dođe do smanjenja izbornih jedinica, smanjenja općina, gradova, pa neće ni svaki SDP-ov gradonačelnik više biti načelnik i gradonačelnik, bit će ih manje. Ali mi smo spremni za to. E, to je jedna velika razlika. Hvala. Može tako, ne, da ste član odbora za gospodarstvo, ali ponedjeljak se na odboru kani saslušati ministra Filipovića oko svih planova koje se tiču INA-e. Mislite li da bi možda trebalo poznati neke druge aktere, odnosno neke koji imaju više saznanja o tome, odnosno zašto pričati samo o sadašnjosti i budućnosti, zašto ne može i otvoriti, s obzirom da su se svi brusili, cijela hrvatska javnost oko INA-e, na INA-u, možda proširiti i taj popis ljudi koji bi trebalo pratiti. Prošlost je prošlost.
možda je netko griješio, možda smo mi griješili što se tiče INE, ono 2003. 2004. Dakle, to treba priznati. Možda nismo, možda su takve vremena bilo. Ali ja bih vam ipak bio okrenut budućnosti. Dakle, države, dakle, moderne, suverene države zapravo, a pod navodnicima nacionaliziraju određeni energetski sektor. Jer energetika i hrana su, dakle, krucijalni resursi u 21. stoljeću. I toga se ne treba bojati. Dakle, cijeli jedan sustav neoliberalizma, cijeli sustav kapitalizma koji je doveo već do dvije velike ekonomske krize, dakle, sjetite se 2007. propasti američkih investicijskih fondova, zapravo je pokazao da ovaj sustav grabežljivog kapitalizma ne funkcionira, da je doveo do velikog raslojavanja ljudi, da je doveo do nejednakosti u dohodku. I pametne države, pošto se vrijeme i ekonomija se promijenila, dakle, više ne stavljaju državu, a država mora biti pobogu jače od multinacionalne korporacije, više ne stavljaju sa strane i ne ostavljaju sve slobodnom tržištu. Tako da i država, Hrvatska, dakle, ovdje apsolutno mora reagirati. Dakle, to je naš stav, on mora reagirati, što se tiče energetike i hrane. Pa ne mogu nam ni Mađari, da tako kažemo, diktirati tempo u poljoprivrednim površinama, ne mogu ni Boga mi ni Mađari diktirati tempo u energetici. Dakle, ne možemo se, jednostavno se ne smijemo dopustiti da hrana i energetika bude, da tako kažemo, u vlasništvu ili pod kontrolom nekih drugih država. Nešto ono što je prije bila vojska, danas energetika i hrana. To je ključno. Hvala. Još samo ako može, vidjeli smo sinoć zapravo da su neke veteranske udruge otkazale dio proslave na nas u Gospiću, na koje dolazi predsjednik Milanović, isto tako i da je najavljena poslana na obljetnicu oslobođenja Hrvatskog juga, na koju su predsjednicu i bili pozvani kao predsjednicu oružanih snaga. Je li to sad onaj bojkot koji je HDZ planirao pa nikad nije proveo do kraja? Stvarno ne znam, ali ja pokušavam ne biti politički komentator odnosa koje se mene osobno, da tako kažem, ne tiču. Bez uvrede. Dakle, to je pitanja za Andreja Plenkovića i Zorana Milanovića. Hvala.